Dan u kojem je u Vukovaru obilježeno 20 godina od osnutka 204. Vukovarske brigade i svečano otvoren spomen dom hrvatskih branitelja, završen je velikim koncertom na kojem je u sklapu Kambi, Bosanske Bećare, Šortija i Opće opasnost kao zvijezda večeri nastupio Marko Perković Thompson. Na Trpinjskoj cesti gdje je koncert održan i koja je radi istoga bila zatvorena za sav promet, prema policijskim procjenama okupilo se oko 15.000 građana iz cijele Slavonije, ali i ostalih dijelova Hrvatske te iz Bosne i Hercegovine. Poslije nekoliko pjesama koje je otpjevao sa gledateljima, Thompson je sa pozornice pozdravio generale Gotovinu i Markača, a posebno Veljka Marića koji je u petak u Beogradu zbog ratnog zločina osuđen na 12 godina zatvora. Na koncertu je vladala odlična atmosfera, a publika je u pauzama između pjesama uzvikivala Vukovar, Vukovar i u boj za narod svoj. Među publikom nije uočeno bilo kakvo zabranjeno znakovlje za koje je policija najavila da je zabranjeno i da će biti oduzimano. Na samom koncertu nije bilo incidenata, no tijekom večeri ipak su zabilježena 3 manja izolirana slučaja, rekao je Luka Barunčić, glasnogovornik policijske uprave Vukovarsko-srijemske.